Čula sam za ukazanja blažene djevice Marije i osjetila sam želju poći onamo. To nije bila želja da se uvjerim u njezina ukazanja ili da doživim neko izvanredno iskustvo, da ozdravim od neke bolesti, da budem iscijeljena. Trebala sam mir u duši. Od roditelja sam naslijedila katoličku vjeru i dobila solidan kršćanski nauk. No na brojna pitanja još uvijek nisam imala odgovora. Brdo ukazanja i križevac. Većina onih koji dolaze žele se popeti na oba brda. Ne zato da bi nešto vidjeli, već zato da bi na taj način i izvanjski sebi i Bogu pokazali kako mu žele doći bliže, kako se žele izdići iz navezanosti na ovaj svijet i krenuti prema vječnosti. Mnogi od njih svjedoče kako su upravo na jednom od tih brda doživjeli potpuno obraćanje. Na neshvatljiv su način shvatili koliko ih Bog ljubi, te su doživjeli duboko pokajanje zbog svega onoga što ih je od Boga odvajalo. Tu već započinje duboka unutarnja radost i mir. Mnogi tu na brdu prvi put u životu iskuse meditativnu molitvu. Teško je nakon penjanja na brda ne osjetiti duboku potrebu za ispovjedi. Sama odluka za promjenom života dovodi do dubokog pokajanja za grijehe i želju za sakramentalnim oproštenjem. Vidjela sam ljude kako i po nekoliko sati u miru čekaju u redu za ispovjed. Odvojili su nekoliko dana svoga života za Boga i čekanje u redu samo im daje veću mogućnost za bolju pripremu. Kad sam prvi put posjetila Međugorje, oduševilo me to što su svećenici nevjerojatno strpljivi slušajući ispovjedi. Svećenici su spremni ne samo čuti grijehe ljudi, već i svu bol koju ti ljudi nose u svojim srcima. Čovjek ondje dobiva ne samo odrješenje od grijeha, nego i utjehu i molitvu vjere po kojoj Bog liječi ljudske duše. Susreti mladeži. Rekao je da se približavamo kraju zadnjih vremena. Međugorje je uvijek puno mladih ljudi. Mladi su budućnost crkve. To su budući očevi i majke.
budući svećenici, redovnici i redovnice. Međugorje ih okuplja da dožive zajedništvo, da vide kako nisu sami, te da shvate vrijednost crkve. Po ljubavi prema crkvi i pobožnosti prema blaženoj djevici Mariji, mladi postaju osloncima Kristove katoličke crkve. Međugorje za njih organizira različite vrste duhovnih seminara i predavanja. Perché tutte le volte che ascoltate le testimonianze delle ragazze o dei ragazzi, vjerujem da svaki put kad slušate iskustva naših mladića i djevojaka, so che nascono dei desideri di venire in comunità a fare un'esperienza. Znam da u vama se rađa jedna želja da dođete u našu zajednicu iskusiti načine našega života. Vi devo dire che la comunità non ha solo le finestre e le porte aperte. Treba vam reći da zajednica nema samo vrata i prozore otvorene. Ma abbiamo il cuore aperto. Ali naša srca otvorena. Misa. Toliko misa na toliko različitih jezika. Koliki su katolici tek u Međugorju prvi put osjetili radost mise? Misa nije samo dužnost koju treba obaviti. Nije samo počast koju treba Bogu dati. Misa je susret sa živim Bogom, sjedinjenje sa žrtvom njegova sina, prikazanje vlastitog života, hrana za vječni život. Misa je radost. Kad te dodirne ljubav Kristova, onda nije više teško moliti srce, nije više teško dopustiti da se Bog brine za tvoj život. On to čini kao pravi Otac nebeski. Zato molimo puni povjerenja, znajući da On, Bog, zna točno što nam treba u životu. Potrebno ste mjesece mi, Sanctificetur nomen tuum, ad venia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita kip na ulazu u svetište. Hodočašće u Međugorje kao da počinje kod tog kipa. Međugorje je dar neba, no znamo da za taj dar trebamo prvenstveno zahvaliti Gospi. Međugorje je dar mira i zato se Gospa i nazvala Kraljicom mira. Pred kipom se predajemo Gospi kako bi nas dovela Bogu. Osjećamo se kao da nas prima u svoju kuću u Nazaretu i predstavlja svome sinu kao djeca koja su se izgubila na životnom putu i nemaju roditelja. Kao da nam Gospa već pred kipom ulijeva povjerenje da će nas njezin sin dovesti ocu kako bismo mogli zadobiti potpuni mir u duši. No kip je i mjesto na koje donosimo drage nam ljude,
za koje želimo Gospin zagovor. Petkom je navečer klanjanje križu. Zahvalnost je to Bogu za naše otkupljenje, no isto tako sjedinjenje naših vlastitih patnji s Kristovima. Potraga je to za smislom križa. Taj smisao itekako postoji i čovjek ga u Međugorju može dobiti kao izvanredno veliki dar. Klanjajući se križu, klanjamo se Božjoj ljubavi prema nama. Bog nam postaje silno blizak, jer znamo da razumije našu patnju. Mnogi znaju kako patnja, kada dobije smisao u Božjem planu spasenja, može biti izvorom izvanredne duhovne radosti. Euharistijsko klanjanje. Pravi se klanjatelji klanjaju Bogu u duhu i istini. Istina je da je Krist živ tijelom nazočen u posvećenoj hostiji. Duh Sveti na poseban nam način otkriva tu istinu. Daj nam da očima srca možemo razabrati tijelo Kristovo u posvećenoj hostiji. U klanjanju dolazimo u Isusovu živu prisutnost, jer je rekao da će biti među onima koji se okupe u njegovo ime, a tu je još posebno prisutan u tijelu. Biti s Isusom jedan sat i dopustiti da nas njegova nevidljiva ruka dodirne svojom ljubavlju unosi dubok mir u dušu. Euharistijsko klanjanje brojnim hodočasnicima otvara oči srca za stvarnost Euharistije kao najboljeg sredstva za posvećenje. Sjedinjenje sa Kristovim tijelom donosi nam duboku spoznaju da se Krist u svemu brine za one koji ga ljube. U Međugorje sam došla kako bih iskusila Božju ljubav. Vjerovala sam u Boga, ali još uvijek nisam imala iskustvo njegove ljubavi. Bila sam tamo 3 dana i nisam vidjela nikakvo čudo. Nisam upoznala ni jednog vidioca, a nisam ni doživjela nešto na očigled izvanredno. Ipak, doživjela sam ono najvažnije. Doživjela sam Boga. Doživjela sam ga u ljudima, u hodočasnicima koji su ga došli tražiti. Doživjela sam njihov mir. Nemoguće je doći u Međugorje i ne vidjeti mir u srcima ljudi koji tamo dolaze. Što je još važnije, nekoliko dana nakon što sam se vratila kući, postala sam svjesna tog istog mira. Moj se život promijenio iz korijena,
počela sam moliti iz radosti. Svaki slobodni trenutak provodila sam razmišljajući o Bogu. Molitva krunice donosila mi je izljeve mira u dušu. U Međugorju sam počela živjeti novi život. Više se ne vraćam u Međugorje da bi doživjela Boga, već dolazim tamo kako bih sudjelovala u radosti neba. Sve što mi Bog može i hoće dati, mogu primiti u svojoj župi, no radost susreta sa tolikim ljudima koji onamo hrle iz cijeloga svijeta, nešto je što me uvijek iznova neizmjerno obogaćuje. Međugorje je mjesto molitve, mjesto osobnog susreta sa živim Bogom. No Međugorje je i mjesto radosti kršćanstva. Tolika iskrena radost vjernika u slavljenju mise, u euharistijskom klanjanju, u klanjanju križu, u pobožnosti križnoga puta, molitvi krunice, različitim vrstama seminara i predavanja, susretima mladeži i svećenika iz cijeloga svijeta, te u mnogim drugim događanjima, nikog ne mogu ostaviti ravnodušnim. Osobno me ispunja velikom radošću vidjeti tolike mlade ljude koji u svemu sudjeluju čitavim svojim bićem kao da žele Boga dohvatiti, ne samo srcem, već i tijelom. Vidjela sam mlade ljude kako izljevaju čitavo svoje biće pred Bogom, osjećajući neizmjernu radost u duši, ostajući u potpunom miru i sabranosti za vrijeme intimnog susreta u euharistijskom klanjanju, no koji, kad slave Boga pjesmom, ne zaostaju za kraljem Davidom, želeći Bogu pljeskom, plesom i gestama cijeloga tijela, a ne samo duše, reći kako su radosni što su njegova ljubljena djeca. Milijuni ljudi dolaze u Međugorje i mnogi se vraćaju kući promijenjeni. Većina njih ponovno se vraća i dovodi druge, kako bi i oni doživjeli isto. Ovaj je film samo mali dio Međugorja, onoga što se u Međugorju događa. I moja mala zahvala za neizmjerno blago koje sam u Međugorju pronašla. Molim te, Isuse.